Bog, ja sam Ivan Vidiš i predstavnik sam mladih kao kandidat Hrvatske demokratske zajednice u prvoj izbornoj jedinici. Ono što je moja glavna tema je pitanje koje je izazovno za mlade, a to je pronalazak prvog i kvalitetno plaćenog posla. Ja se zalažem za jačanje mjere pripravništva, ali i za jačanje mjere samozapošljavanja, čiji iznos želimo povećati na 130 tisuća kuna. Vjerujem da ste prepoznali naš rad u zadnje 4 godine i zato vas pozivam da izađete na izbore 5. srpnja i da nas još jednom podržite. Zapamtite, 1-1 nisu 2, već 11.